Hrvatsku sutra stiže predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola. U Zagrebu će sudjelovati na konferenciji u povodu 10. obljetnice hrvatskog članstva u Europskoj uniji. A jesmo li tih 10 godina i dobro iskoristili, otkriva Ilija Radić. Ovako se slavilo prije 10 godina kada je Hrvatska postala 28. zvjezdica modrog svoda Europske unije. Čestitam Hrvatska. Welcome to the European Union. Europskim desetljećem građani su zadovoljni. Kažu, bolje je nego nam je bilo. Meni se je promijenilo na bolje. I što se tiče uređenja grada, i što se tiče zapošljavanja, i za mlade. Dobro smo iskoristili članstvo, idemo u pozitivnom smjeru. Definitivno ne bi ovako izgledalo bez članstvo u Europskoj uniji. Vesna Pusić je u vrijeme pridruživanja Uniji bila ministrica vanjskih i europskih poslova. Danas kaže, trebali smo bolje, pogotovo kada su u pitanju demokratske slobode. Činjenica da se ako ne slavi, a ono ne osuđuje i proskribira veličanje ratnih zločinaca u ime obitelji, promovira ograničavanje ljudskih prava. U proteklih 10 godina Hrvatska je izgubila oko 400 tisuća stanovnika. Recesijski negativan BDP zamijenio je stabilan rast od oko 2,8%. Danas s nostalgijom gledamo na inflaciju iz 2013. Tadašnjih 2,2% danas je tek želja. No stopa nezaposlenosti je vidno pala. Iako su apsolutne brojke pozitivne, kada ih gledamo u odnosu na ostatak članica Unije, Hrvatska je i dalje među najgorima, tvrdi analitičar Vedriš. Mi smo unutar Europe stacionarni, znači nismo se suštinski pomakli, pomakli smo se numerički nominalno, jer taj nazivnik broj ljudi je smanjen, a ne da je povećanje ostvareno kao realni rast. Nije sve tako sivo. Biti među najsiromašnijima u Europskoj uniji znači biti među onima koji od Brisela najviše eura primaju. U financijskom okviru do 2020. godine povukli smo više od 11 milijardi eura, no tek oko 8% toga otišlo je privatnicima. Većinu tih sredstava dobije država, a istina to se na kraju onda daje firmama, ali bih rekao da ipak dobivaju samo neke podobne firme, a ne dobivaju baš one koje su najkonkurentnije. Efikasnije zdravstvo, pravosuđe, školstvo, regionalni razvoj i javna uprava preduvjet su za implementaciju europskog novca, kaže Vedriš. A onda korištenje sredstava na tako sređenu osnovu ima smisla. U protivnom, to je kao da zalijevate, ali betona ne travnjak. I baš na tome će se Hrvatska trebati iskazati u nastavku svog europskog puta, jer kada su u pitanju reforme, prvo desetljeće članstva je prespavala.